Lijep pozdrav, 5. Pozdravlja vas učiteljica Lana i nadam se da ste spremni naučiti još nešto novo u BlockPy programu. Kao što smo već naučili, uđemo u jedan od internetskih preglednik, Chrome, Explorer, Mozilla i napišemo BlockPy. Kliknemo Enter, evo kliknemo ovdje na BlockPy, čekamo da nam se otvori i idemo ovdje na strelicu. Ono što smo dosad naučili u programu BlockPy je kako nešto izračunati i kako ispisivati rečenice, pa ćemo ukratko ponoviti. Kako bi ispisali rečenice, treba nam blok ispiši i blok ovaj ovdje tekstni, gdje ćemo kliknuti ovdje pod ove navodne znakove, odvući ovdje i napisati moja najdraža boja je plava i evo ovdje nam se pojavilo, kada kliknem na izvrši, ovdje je rezultat moja najdraža boja je plava. To smo naučili prošli puta. Naučili smo i da možemo, ostavit ćemo si naredbu ispiši, da možemo i nešto izračunati. Pa ćemo uzeti ovu, pa smo računali na ovaj način, na primjer 1 plus 3, gdje nam se samo ovdje onda pojavio rezultat. Ali smo mi naučili i još nešto, gdje smo uzeli ovaj tekstni dio, kreiraj tekst sa, pa smo uzeli još ovaj dio pod navodnim znakovima i ovaj dio smo ovdje pridružili, gdje smo stavili 1 plus 3 jednako i ovdje smo stavili 1 plus 3 jednako i sada nam se tu napisao cijeli matematički zapis. Ne samo rezultat, nego i zadatak. 1 plus 3 jednako 4. Ono što ćemo mi danas naučiti novo je ovaj ovdje blok varijabla. Kliknut ćemo ovdje na varijablu i ovdje nam se prikazuje kreiraj varijablu. Kliknut ćemo na to. Moramo dati ime varijable. Prva varijabla koju ćemo mi danas kreirati bit će zbroj, pa ćemo napisati zbroj. Kliknemo u redu. Evo ovdje nam se sada pojavila varijabla zbroj. Uzet ćemo iz bloka brojčani, evo jedan ovakav primjer 1 plus 1. Opet ćemo otići u varijable i uzeti ovaj dio zadaj zbroj. Zadaj zbroj jednako ćemo povezati sa ovom varijablom. I stavit ćemo na primjer 2 plus 3. Evo neka ona ostane. Kreirat ćemo i još jednu varijablu koja se naziva razlika. Pa idemo na varijable, kreiraj varijablu i napisat ćemo razlika. Razlika i u redu. Sada imamo razliku. Opet nam treba zadaj razlika iz brojčanog dijela ovaj ljubičasti dio i stavit ćemo razliku, na primjer 6 manje, moramo ovdje promijeniti manje razlika, oduzimanje, manje 3. I mi sad želimo da nam se ovaj zbroj 2 plus 3 i ova razlika pomnože. Kako ćemo to napraviti? Povezat ćemo ove dvije naredbe. Dodat ćemo naredbu izlaz, ispiši, dodati ju ovdje. Zatim ćemo uzeti još jednom ovaj brojčani dio, staviti ga ovdje i ići ćemo u varijable. Uzet ćemo varijablu zbroj i ovdje unutra ju pokušati staviti. Dobro primijetite da vidite da je ovaj dio ponaranđastio. Kad nam on ponaranđasti ovaj ispupčani dio, onda pustimo unutra ovu varijablu. Stavit ćemo ispiši zbroj, uzet ćemo razliku, opet gledamo da nam ovaj ispupčani dio je naranđasti i pustimo. Znači rekli smo da ovaj zbroj želimo pomnožiti sa ovom razlikom, znači da ovdje moramo još staviti puta. Sada imamo zadan zbroj 2 plus 3, imamo zadanu razliku 6 manje 3 i imamo zbroj puta ova razlika. Ovdje je sve ovo prikazano
I vidite ovdje print, zbroj puta razlika. Sad ovaj ovdje dio koji imamo ćemo obrisati. I sada ćemo ovdje kliknuti izvrši. I rezultat je 15. Da li je to točno? Naravno da je. 2 plus 3 je 5. 5 puta 3 je 15. Na taj način mi smo u BlockPy-u naučili množiti, zbrajati i oduzimati sa malo složenijim zadacima. Ono što će biti sada vaš zadatak je da otvorite svoje bilježnice. U svoje bilježnice napišete BlockPy, pohranjivanje podataka i u zagradi varijable. Prepišete ove zadatke jedne ispod drugih i napišete rezultate pomoću programa BlockPy kojega smo ovdje zadali. Znači, vaš zadatak je da samo mijenjate brojeve. I ovdje napominjem u zadnjem zadatku, stavila sam jedan trikić, zato je on crveni, 150 plus 150, ovdje sam stavila podijeljeno. Pa promislite u zadnjem zadatku gdje još trebate promijeniti negdje u zadatku blok Pythona nešto da bi ovdje zbroj ne više množili sa razlikom, nego podijelili. Još jednom vam vraćam vaš zadatak. Ja ću vas sada lijepo pozdraviti, a vi možete ovdje pauzirati vaš video da možete lakše prepisati zadatke i naslov u svoje bilježnice. Nakon toga ćete te zadatke poslikati u svoju bilježnicu i poslati meni putem WhatsAppa ili maila. Dogovorit ćemo se. Lijep vam pozdrav! Bok!